Nekad smo ljubav pokazivali zagrljajima. Danas ne prilazimo onima koje najviše volimo. Nekad smo zajedno stvarali budućnost. Danas su nam i najbolje ideje daleke. Nekad smo prijateljstvo pokazivali rukovanjem, sakrivali osmijehe. A danas se smijemo očima i pozdravljamo laktovima. Nekad smo voljeli gužvu, a sad nam gužve nedostaju. Budimo pametni da bismo se što prije ponovo voljeli, baš kako smo naučili.